pojavio se šok razgovor Teodore Balzak i Milice Veličković, Veljko Belivuk, davio učesnicu elite. Bivša robjašica joj zapretila. Milica Veličković i Teodora Balzak su se raspravljale na garnituri gdje su spominjale Velju, a fanovi koji prate reality i elitu i klipove kače na Instagram su to povezali sa Veljom nevoljom, sa kojim su po svemu sudeći povezane obe reality takmičarki i sa kojim su imale blizak odnos. Prvi snimak je sa garniture gdje je Milica uplašena da će Teodora da govori o njenom odnosu sa Veljom, gdje Balzakova poručuje da zbog njih nikad ne bi govorila o tome, a ne zaradnje. Nećemo da pričamo, ja sam ti rekla, nemoj ja da otvorim usta, a ti pominješ davljenje. Ja ne mislim na Velju, neću to da radim zbog njih, da li si ti normalna? Govorila je Teodora. Ja sam mislila da će biti sa Janjušem neka priča i to sam rekla, a ti pričaj šta hoćeš, dodala je Milica. Nakon toga pojavio se još jedan snimak na kojem Milica govori Teodori da od davljenja ima traume, jer kako ona kaže, moguće je da ju je velja davio na isti način. Ja sam mislila da će biti sa Janjušem neka priča i to sam rekla, a ti pričaj šta hoćeš, dodala je Milica. Nakon toga pojavio se još jedan snimak na kojem Milica govori Teodori da od davljenja ima traume, jer kako ona kaže moguće je da ju je velja davio na isti način.